Hrvatsko nacionalno pitanje uglavnom se rješava, uglavnom se priča, uglavnom se govori na području Federacije Bosne i Hercegovine. Vrlo rijetko ćete čuti da neko potencijalno rješavanje hrvatskog pitanja položaj Hrvata u Republici Srpskoj. A zašto je to tako? Pa ja bih vas tu malo iskorigirao. Osobno, a i politička stranka koju sam jedno vrijeme vodio, je se snažno zalagala za rješavanje problema Hrvata na području Republike Srpske. Mi smo jedina stranka koja je imala od početka, konstantno smo imali svog zastupnika u parlamentu Republike Srpske, kad su neke stranke se bile protiv toga sa hrvatskim nacionalnim predznakom, omalovažavale to itd. Sad se malo situacija popravila što manje više svi pokazuju interes. Ali je opet pitanje vjerodostojnosti. Koliko je ko u tome vjerodostojan? Nekih pomaka je bilo, nekih pozitivnih pomaka, zato što smo mi zdušno. Jedan dio uopće političara hrvatske nacionalnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine podržali odluku Ustavnog suda kojom je uspostavljena konstitutivnost hrvatskog i bošnjačkog naroda u Republici Srpskoj, protiv koje su neke, pa moglo bi se reći, najjača politička stranka s hrvatskim nacionalnim predznakom bila protiv čega je bilo. Mi smo bili za to. I sada je problem drugi. Problem je kad smo to izborili i kada je to rješenje ustavno čak i pretočeno u neke zakonske norme u Republici Srpskoj, događa se drugi problem. Nemamo registriranih glasača, dovoljno broj da smo mogli sudjelovati u strukturama vlasti, nemamo zastupnike u parlamentu itd. u nekim općinama itd. Dakle, tu je problem vrlo složen. Ali čini se da se malo promijenio taj odnos prema Republici Srpskoj, ali ne još uvijek u onoj mjeri u kojoj je to bilo potrebno i nužno. A zašto se nije promijenio u toj mjeri? U kojoj je potrebno i nužno? Je li to bilo? Počelo se mijenjati nešto sa promjenama i u Republici Srpskoj. U Republici Hrvatskoj. Dosta su i u Hrvatskoj bili indiferenti prema toj problematici. Kad kažem u Hrvatskoj, mislim na politički državni vrh i tako dalje. Sa promjenama unutar Republike Hrvatske počela se mijenjati taj odnos prema Bosni i Hercegovini, odnosno prema Republici Srpskoj i položaj Hrvata u Republici Srpskoj. Ipak, pored položaja Hrvata u Republici Srpskoj, iskazujete zabrinutost za položaj Hrvata u Srednjoj Bosni. Zašto? Ja mislim da bismo mi, kada je reč o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, morali da pokažemo veći stupanj solidarnosti među nama. I ako tražimo s pravom da budemo potpuno ravnopravni sa Bošnjacima i Srbima u Bosni i Hercegovini, što je ustavna norma, onda bismo trebali biti i zato da budemo ravnopravni među nama samima. A ja imam osjećaj da se, kada je riječ o Hrvatima koji žive u područjima federacije, u Republici Srpskoj posebno, manje vodi računa i da se u dovoljno mjeri ne iskazuje ta solidarnost, da su bitni tu glasovi Hrvata iz tih područja da bi se dobili zastupnici u parlamentima na bilo kojoj razini, ali da se njihovom stvarnom položaju malo posvećuje pažnje. Dakle, svedeni smo po mojoj ocjeni u dobroj mjeri na glasačko tijelo, a kada je riječ o zaštiti prava, o realizaciji potreba, interesa tih ljudi, malo se toga postiže. Kad govorite o glasačkom tijelu, pitanje izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine diskutabilno je od maltene trenutka kad je Željko Komšić izabran u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Sad se zagovara priča oko asimetričnog rješenja. Je li to dobro rješenje s obzirom da se na taj način ipak krši ustav? To je apsolutno pogrešno. Apsolutno pogrešno. Ne samo da se time krši ustav i da zapravo i ne možemo doći do asimetričnog rješenja ako se ne promijeni sadašnji ustav Bosne i Hercegovine, koji jasno definirao da se članovi predsjedništva biraju neposredno. Nego je to i pogrešno sa stanovišta budućnosti Bosne i Hercegovine. Ako želimo da se Bosna i Hercegovina izgradi kao jedna normalna, naravno služena, više nacionalna država, onda smo trebali da se zalažemo za to da se u svakom pogledu ujednačuje prava
građana bez obzira na nacionalnost na području Bosne i Hercegovine, pa i po pitanju kako se biraju članovi predsjedništva i mogu li i drugi građani biti kandidati za te funkcije aktivne i pasivne glasačko pravo, da vam o tome sada ne objašnjam. Dakle, to je sasvim pogrešno. Hrvati bi zato trebali da se zalažu za to da se osigura jednak način i biranja i sve što se tiče političkih prava Hrvata i Srba i Bošnjaka. Na što mislite? Pa mislim da ako se zalažete za punu ravnopravnost, onda u svakom pogledu trebate biti izjednačeni u pravima i u obvezama. Prema tome ne možemo kazati da se u Republici Srpske vrši izbor direktno, a da se u federaciji vrši na poseban način. To automatski dovodi u različitu poziciju Hrvate u Republici Srpskoj i Hrvate u Federaciji Bosne i Hercegovine. U svakom pogledu. Na tome, ako se zalažete za ravnopravnost, onda je logično da se zalažete i u tome smislu. To je samo jedan ovako, možda manje važan. Da li to znači da pitanje federalne izborne jedinice nije rješenje uopće dobro i zagovarati u krajnjem slučaju da bi se riješilo pitanje izbora? Da bi se to prevladalo, ima tu rješenja. Pa evo, ja sam skoro vidio na jednoj od televizije ovdje, istina ovako, malo neke ideje koje su došle iz Beograda oko načina izbora članova predsjedništva koje bi osigurali sve ovo, da se onemogući da netko drugi bira predstavnika hrvatskog ili bošnjačkog ili srpskog naroda, nego da to bude autentičan predstavnik jedni i drugi i treći. A evo sada, ako se implementira i odluka suda u Strasburu, znači da to se jednako odnosi i na pripadnike nacionalnih manjina, odnosno onih koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda. Kad govorite o odluci iz Strasbura, Peter Sørensen je nedavno izjavio da je rok kraj marta. Vjerujete li vi da će se to implementirati? To je tako jednostavno za... Ali da ne budem... Evo, ja bih volio da to bude. Da. Neki pomak je napravljen ovdje u Sarajevskom kantonu. Ja istina nisam vidio kako je to normativno pravno riješeno. Vidim da predstavnici nacionalne manjina iskazuju zadovoljstvo tim rješenjem, pa ako su oni zadovoljni, onda je možda to i... Šta je problem? Zašto treba 3 godine? Sad već i duže od 3 godine. Kroz to se otvara čitav i koliko sam ja vidio, bar kad je riječ o političkim predstavnicima Hrvata, koji u tome sudjeluju i koji imaju odlučujuću ulogu u svemu tome, on bi želio da se kroz to pitanje riješi i neka druga pitanja. Dok kada je riječ o političkim predstavnicama Srba ili stranaka koji imaju podršku glasača srpske nacionalnosti, oni su za ta najjednostavnije rješenje koje... Želite mi reći da političari trguju svojim interesima čak i kad je u pitanju implementacije odluke Strasbura? Pa teško mi je sve to. Teško mi je to kazati i tvrditi, ali ja sam rekao da ja mislim da Čović, gospodin Čović i gospodin Ljubić pokušavaju kroz to pitanje da rješavanje tog pitanja otvore i neka druga pitanja. A evo, između ostalo i ovo pitanje, kako osigurati glasovanje, a da netko drugi ne izabere predstavnika u predsjedništvu hrvatskog naroda, a da to nije volja hrvatskog naroda. Da, kad ste već spomenuli gospodina Čovića i gospodina Ljubića, kako cijenite njihov odnos, političko savezništvo? Pa ja ne vidim da tu među njima postoje neke bitne, velike političke razlike. Ja osobno ne vidim. Ja ne vidim u prvi mah kada je došao do podjele. Imao sam osjećaj da gospodin Ljubić težište svoje politike stavlja na problem položaja Hrvata u Srednjoj Bosni, u Republici Srpskoj ili onim krajima gdje su Hrvati malobrojniji, ali čini mi se s vremenom sve više i više od toga odustaje i ja više i ne vidim neku razliku između te dvije stranke. A politički savez, recimo HDZ-a i SNSD-a, na koji je gospodin Čović iznimno ponosan? U tom smislu, ja osobno i ne znam jesam li uopće javno, ali sam negativno reagirao. Ja inače mislim da nije dobro da se prave bilo kakvi politički savezi na toj crti. Hrvati, Srbi, Hrvati, Bošnjaci, tako da, jer to odmah dobije
drugačiji smisao. Možda se s time to, možda se to i ne želi, ali to dobiva takav smisao i naravno da onda Bošnjaci u Bosni i Hercegovini sa podozrenjem gledaju na sve to. I ako oni nemaju to u vidu, onda nisu dobri političari. Jer ja sam rekao da biste bili dobar političar i vjerodostojan i kod svog naroda ili onih koji su vaši politički istomišljeni, morate uvažavati i kako reagiraju drugi. Gospodine Zubak, šta se onda to dogodi sa političarima, liderima stranaka, koji izgube vjerodostojnost, odustanu od svojih principa, stavova? Šta se dogodi? Je li to interes, trgovina? Ili shvate da su nekad pravili greške, pa onda ima tu svega, ali u Bosni i Hercegovini mi smo, moramo biti i objektivni do kraja, ali realni. Mi smo izašli iz rata, vrlo složena. Povijest nam je vrlo teška. Svega tu ima, tako da interesa osobnih i ovih i onih. I tu treba biti zemlja, država, smo u tranziciji. Tako da je sve to treba imati u vidu. I to naše odrastanje političko će trajati dosta dugo. Dosta dugo i kad je riječ o ovim sve pitanjima koje stoje pred nama, treba biti tu realniji, malo treba imati u vidu to da mi još nismo u dobrom mjeru politički sazreli. Ni jedni, ni drugi, ni treći.